Znate, kada odrastete sa pravom rajom, prijateljima, drugovima, sa njima i ostarite, ma gdje god oni bili. Kada im se javite, oni su uvijek tu. Naš narod sa Balkana je možda čudan, ali u dubini srca je baričetan, gostoljubljiv, prijatan i družljiv za razliku od mnogih zapadnih zemalja. Vidiš im na licu iskreni osmijeh, osjetiš im u stisku ruke ljudskost, a u zagrljaju ljubav i srca. A kada se priča, tu se galami. Priča se iz srca, iz grla, iz stomaka, bez imalo foliranja, sa punim osjećajem onoga što kaže i priča. Dok sa rukama maše uokolo kao da ćemo se tući, a to je valjda onaj adrenalin onoga o čemu priča, doživlja. A kada se pjeva, to se pjeva iz duše, iz bića, iz osjećaja i iz ljubavi. Ne postoji priča gdje nema šale i riječi na kraju koja se završi sa onom riječju jebi ga. Znate, nema većeg bogatstva nego sjesti sa ljudima, prijateljima, društvom u kojem se smiješ i glasno smijati, i napiti, i gluposti pričati i provaljivati, drugarski grliti i nazdravljati bez bojazni da će ti neko sa strane reći vidi ovih budala, ili vidi ovih pedera, ili vidi ovih divljaka. Bogatstvo je i čast i onda kada ti prijatelji kažu Buraz, ako šta zatreba javi, i tu sam, ma gdje god oni bili. Čast i ponos i onda kada te i mlađe generacije poštuju i poznavaju. A sve su to mladi ljudi, sportisti, pametni, poslovni, a ima i onih problematičnih. Kada se priče iz prošlosti prepričavaju i sa osmijehom, zagrljem i riječima volim te Buraz nazdravljaju. Posjetio sam od Sarajeva, Maglaje, Banja Luke pa do Bihaća. Isti osmijesi, isti stisak ruke, isti zagrljaj, sa puno ljubavi svih onih ljudi koje sam sreo. A oni krivudovi putevi, lijepe rijeke i sva ona brda uokolo upravo dočaravaju ono što sam od uvijek sanjao. Ljepota koja se ne može da se opiše, a niti šum rijeke i povjetarac lišća na drveću u toj ljepoti. Znali smo do 4 ujutro da budemo u noćnom klubu ili u nekoj od vikendica. A onda, kada bi izašli, mi bi se glupirali ulicom, kao da smo po 18 godina starosti. Zezali bi se, izdirkivali kao nekada u mladosti. Išli smo i na vašar i vozili se na ringišpilu, a i one autiće. Jes da smo malo poveći i glavati, ali šta nas briga? U tom našem druženju sam naučio i kako se pije viski sa bombonama za prehladu, koja se ubaci u čašu sa viskijem, a onda dobiješ nezaboravan ukus viskija u kojoj sigurno ni korona ne može da preživi taj koktel. Sve su to bile ludorije i zezancije, naravno. Nezaboravne noći, nezaboravni dani, nezaboravno druženje. Dolazili bi po mene i ne bi dan propustili, a da ne odemo, ne zasjednemo, ne nasmijemo se baš onako kako smo u mladosti radili. Lijepo je vidjeti sve te ljude. Lijepo je osjetiti toplu riječ, nazdravljanje, upoznavanje, druženje, prepričavanje i onaj domaćinski mentalitet u kojem su poštenje, ljudskost, zagrljaj, smejanje u autu
zadirkivanje i govorenje buraz, šta ti se jede, hajde da naručimo. Ne znajući oni da ja nisam gladan i da sam se već najeo sa našim druženjem, smijehom, zezanjem i našim susretom. Taj i takav mentalitet ne postoji nigdje u svijetu. Tako iskreno i bez interesa. Tako domaćinski, bez prigovora. Takav stisak ruke, baš ono iz srca. Sve sam ja to osjetio od Sarajeva, Maglaja, preko Banja Luke pa do Bihaća. I zato, hvala vam, dragi prijatelji, za sve. Hvala vam. I vidimo se uskoro. I vidimo se uskoro. I vidimo se uskoro.